James Allen. 1. lipnja. Kad vidimo da duhovnim uređenjem svijeta vlada savršena pravda, naš se duh ljubavi ne smanjuje. Naprotiv, uvećava se i pojačava, jer tad znamo da ljudi pate jer ne razumiju, jer griješe zbog svog neznanja. Ljudi koji žive u ugodnim uvjetima često pate i više od siromašnih i poput svih ostalih u žitnicu spremaju vlastitu mješavinu sreće i patnje. Učenje apsolutne pravde nije ništa naklonjenije bogatima nego li siromašnima, jer bogate koji su sebični i tlače svoje podređene ili zlorabe svoje bogatstvo poučava da će morati žeti rezultate svojih djela. Poučava i napačene i potlačene da kao što sad žanju ono što su posijali, tako će, sijući sjemenje čistoće, ljubavi i mira, zasigurno ubrzo žeti dobru žetvu i uzdići se iz svojih trenutačnih nevolja. Morat ćemo se suočiti s bolnim posljedicama sve koristoljubivosti i istrpjeti ih. Čovjek je tvorac svoje sreće i jada.